Pozdrav svima, evo jedan popodnevni večernji video biti će dosta kratko, tema je Bitcoin nadam se da će biti zanimljivo, isto kao što se nadam da će biti zanimljivo i svima vama večeras u 9 sati, vidimo se u našem live streamu, samo za članove kanala mi sada idemo lagano na Bitcoin, idemo lagano na naše zanimljive teme i obavezno napomena ljudi, nemojte zaboraviti kriptoteme.io, dosta novih članaka noćas, dosta novih članaka danas, ujutro dosta članaka danas popodne tako da svakako ovo ispratite, bit će nam drago da malo bacite oko. Tema je Bitcoin, reakumulacija, što vi mislite o tome, kako vi mislite da će se stvari odvijati, Cikluse znamo kako se odvijaju godinama, svi znamo kako stvari funkcioniraju. Imali smo jednu situaciju 2015. godine kad smo dotaknuli dno, onda smo ušli u fazu reakumulacije i onda smo ušli u bull da bi 2018. godine napravili all time high onda smo ušli 2019. godine dotaknuli smo dno pa smo tamo skroz prema 2020. i malo iza 2020. godine ušli u zonu reakumulacije da bi onda ušli u bull market, da bi išli na all time high, jedan, drugi i onda opet smo imali novo dno i onda smo kao sada opet u ovoj zoni reakumulacije. Što vi mislite? Što vi mislite o ovome? koliko ovo može potrajati koliko još može Bitcoin ići dolje. Napišite mi dolje, baš me zanima u komentar koja je vaša procjena, koliko u ovoj fazi reakumulacije Bitcoin može još padati. Da li će to biti 16.000, 17.000 ili što mnogi govore, ovih 25 što je bilo, da više nikad neće pasti ispod 25. Međutim, ovo vam je kao u svemu, imate Uh, imate oponente, imate jedne što misle jedno, imate druge što misle drugo i najčešće nikad se jedni ne slažu s drugima. Mi, mišljenja su uvijek podijeljena. Tako da ne vidim razlog zašto i kod Bitcoina mišljenja ne bi bila podijeljena. Ono što se zna je činjenica da se bližimo Halvingu. Halving pada 2024. godine ovdje negdje. U, u četvrtom mjesecu, ovdje negdje gdje pokazujem mišom, tako da do halvinga je ostalo koliko, 7 mjeseci otprilike, mi smo sad, znači 10, 11, 12, nešto sitno devetoga, da, 7 mjeseci, tu smo doista blizu halvinga. Što vi mislite? Da li možemo očekivati bull market odmah iza halvinga? Kako vi komentirate ovo i zanima me da li vi akumulirate? A ako kliknete na ovu ikonu ovdje, idete direktno na kriptoteme.io na naš portal, a ovo ovdje su vam još neka videa, možda ste koji propustili, pa birajte.